Ja znam čovjeka osamljenog koji ja, koji korača samotno kroz ovaj dan, koji poslije kiše, kad sunce opet sija, i dalje nosi razapet svoj kišobran. Ja bih mu tada prišao i rekao: o čovječe, što ti je, kuda ćeš i gdje je tvoj stan? Gle kako je svud vedro, sunce sija i peče, sklopi svoj veliki crni kišobran. Al zašutim i pođem za njim po svijetlom danu, zastaju prolaznici i tajno mu se smiju, a ja začuh kako po njegovom teškom kišobranu nešto šušti, davne mrzle kiše liju. Ja idem za njim, tamnu mu pratim sjenu, korak mu slušam i stari njegov štap, i osjetih i meni nešto pada po ramenu, volova davnih, olovna, kap po kap. Već kiši i uveli vijenci po mom šeširu šušte, već lije i ja ubrzavam hod. Mlazajima sve težim bolovi davni pljušte, pod njima već se slomio šešira mog obod. Sa mene se cijedi, a onaj čovjek neznani mirno pod kišobranom korača u svoj stan. Već pljušti sa mene: o, gdje su mi vedri dani, pljušti, gdje je moj kišobran?